ime je Željka Josić. Majka sam trogodišnje djevojčice Roze, liječnica, ginekologinja i trenutno sam na privremenom radu u Zagrebu kao državna tajnica. Iznad svega Siščanka i vaša buduća gradonačelnica. Kao liječnica cijeli svoj život sam provela brinući se o drugima. Sada želim pomoći Siščanima i Siščankama da ovaj grad ima budućnost. Želim da su nam svi građani jednaki i uključeni. Želim da ovo bude grad poduzetništva, grad mladih i grad budućnosti. Jer jedino ako ćemo raditi zajedno, ovaj grad ima budućnost. Prvo, omogućiti brzu i kvalitetnu obnovu za sve naše sugrađane na način da grad financira troškove kamate kredita koji su utrošeni u obnovu stradalih domova. Za naše obitelji omogućiti financijske potpore kroz potporu za novorođeno dijete, stambeno zbrinjavanje i besplatne vrtiće za naše male Siščane. A oni koji prvi puta kroče u svijet poduzetništva, obrtništva ili našim poljoprivrednicima, omogućiti bespovratne naknade. A onima koji su tu već malo duže, omogućiti nova zapošljavanja. Zajedno možemo kreirati grad po mjeri 21. stoljeća, a Sisak jedino na taj način ima budućnost. Kad postanem gradonačelnica, stvorit ću uvjete za dostojanstven život svakog našeg Siščana. Dati im razlog da ostanu živjeti u gradu Sisku, ali isto tako privući one koji su otišli iz ovog grada. Jer Sisak jedino na taj način ima budućnost. Jedino zajedno možemo stvoriti bolji grad. Ja sam Željka Josić. Izađite na izbore, zaokružite broj 4, jer Sisak ima budućnost.